Ja volim puno boja, volim poljeti pamuk, volim poljeti lan, volim kombinirati svjetlo-plavu sa naranđastom i to dugi niz godina, jako volim. Ružičasta, sve te jake boje, pa i te nježne i boje sladoleda, sve se to uvijek da lijepo iskombinirati i naravno svi čekamo još uvijek te lijepe ljetne dane. Upotpunila sam ovaj prekrasan prostor u Ilici 15 i sa kolekcijom dizajnerskih naočala. Naime, na drugoj lokaciji sam već prije imala optiku, ovo je sad jedan novitet u Ilici, ali naravno u biti to je tek prvi korak za mnoge nove novitete koje planiram upravo u ovom prostoru napraviti. Ono što je moj cilj je da napravimo jedan prostor u Zagrebu, prvenstveno gdje će se žene dobro osjećati, gdje će doći možda popiti kavu ili čašicu pjenušca, ali isto tako jedan prostor gdje će se moći obući od glave do pete bez da razmišljaju, da dobiju nekakvu, ajmo reći, asistenciju i pomoć, što je danas dosta bitno jer svi živimo jako brzo i ponekad znam i po sebi samoj, makar sam u ovom poslu, ponekad ne stignem niti razmišljati za neke velike prilike kako ću se obući, gdje ću naći cipele, gdje ću naći haljinu. Nakit je nešto na što sam jako vezana, što volim prodavati, što volim raditi. Volim da je nakit kvalitetan, da je lijep, naš nakit je talijanski i jako mi je drago kad se može i u tom segmentu odmah iskombinirati, a sada su tu i naočale. Nose se platforme i dalje, kao i prošle godine, nose se cipele na široku petu, ali i tanke, visoke pete, one od 12 cm, tako i one od 8 cm. Sve je pitanje kako kojoj ženi odgovara. Rastezljive haljine su nešto s čim sam ja započela svoj biznis prije punih 20 godina i mislim da sam u tome dobra i da to znam dobro raditi i nekako uvijek se kaže kad si prvi onda si prvi. I dalje to radim i dalje sam po tome najprepoznatljivija i dalje moje klijentice zbog toga najviše dolaze kod mene. Ono što je specifično za Leilu brand je da imamo i haljine od svile i haljine od viskoze koje su rastezljive, prekrasne i koje se mogu nositi za, ajmo reći, najsvečanije prilike. Mi poduzetnici se često puta pitamo da li imamo još nekakvih izazova. Tražimo u samima sebi izazove pa onda to prenosimo na svoj tim i naravno nakon toga na svoje okruženje. Kod mene se dogodila jedna situacija, primjerice prije same pandemije sam se pitala što bi još mogla, u kojem bi se smjeru trebala razvijati, u kojem bi smjeru trebao ići moj brand, moja tvrtka i neke druge tvrtke koje vodim i imam. Ali onda kada je došao taj cijeli kaos i kolaps, dogodila mi se 101 ideja u glavi i mislim da se sada razvijam u jednom novom lijepom smjeru i mislim da u narednih par godina će se još puno toga lijepoga dogoditi. Danas živimo u jednom instant svijetu koji nije realan i ponekad može mlade ljude dovesti do nekakvih frustracija koje isto tako nisu, ajmo reći, stvarne i možda su više u njihovim glavama nego što su zaista u okolini prisutne i zato volim reći, hej, ima jedan dugoročni plan i drži ga se.